Dobar dan, đaci. Ja sam učiteljica Selma Ličina i danas ću vas uvesti u svijet bajki. Dobrodošli u svijet čuda i čarolija. Radnja u bajkama se dešava u davnim vremenima i dalekim zemljama. Radnja u bajkama se dešava u davnim vremenima i dalekim zemljama. Svijet bajki je pun čarolije, čudnih bića i predmeta koji imaju čarobne moći. Glavni likovi su prinčevi i princeze, a pojavljuju se i čarobnjaci, vještice, mudraci i vile. Svijet bajki je pun čarolije, čudnih bića i predmeta koji imaju čarobne moći. Glavni likovi su prinčevi i princeze, a pojavljuju se čarobnjaci, vještice, mudraci i vile. U bajkama se dobro bori protiv zla i dobro uvijek pobjeđuje. Na kraju svi sretno žive. Najpoznatiji pisci bajki su braća Grimm. Priča se nalazi na 22. strani u čitanci. Sada ću vam pročitati jednu od bajki koju su zabilježila braća Grimm. To je bajka Hrabri krojač. Hrabri krojač. U jednom dalekom kraljevstvu živio je hrabri i vrijedni mali krojač. Vrijedno je radio i bio najbolji krojač u kraljevstvu. Jednog dana, šijući novo odijelo, začuo je seoskog glasnika koji je narodu saopćavao novosti. Čujte i počujte! Div se vratio u našu šumu i počeo je sa napadima. Čak se i najhrabriji plaše. Svi poznaju diva i sjećaju se njegovog posljednjeg dolaska kada je ubio 11 ljudi. Dok se čitao proglas, mali krojač je lovio muhe. Kako vas nije sramota da mi smetate, povikao je on. Mislite da ste spretnije od mene, dodao je mali krojač. Muhe su osjetile sladak miris na zidu i poletjele su na to mjesto. Paf! Začula se muholovka. 7 odjednom, povikao je krojač. Spretne, ali proždrljive, pomislio je. Sav sretan, pojurio je ka prozoru da objavi svoj podvig. 7! Ubio sam ih 7 odjednom. Bože, začudili su se ljudi. Ubio ih je 7 odjednom. Osim diva, evo još jednog čudovišta među nama. Ljudi su se razišli, a u selu se počelo pričati o hrabrom krojaču. Za njegovu hrabrost je čuo i kralj. Poslao je sluge da ga dovedu. Mali krojač je došao i ispričao kralju o svom podvigu kako je ubio 7 muha jednim udarcem. Kralj se oduševio njegovom hrabrošću i upitao ga. Dobri čovječe, da li bi se mogao otarasiti strašnog diva kad si tako hrabar? Ako ga se otarasiš, daću ti svoju kćerku i pola kraljevstva. Hrabri krojač je prihvatio, pozdravio se sa kraljem i otišao. Odlazeći iz dvora, razmišljao je kako bi mogao pobijediti tog strašnog diva. Naoružan hrabrošću i svojim makazama, mali krojač pošao je u šumu da potraži diva. Tek što je zašao u šumu, pojavio se ogromni div. Mali krojač se prepao od divovog proždrljivog pogleda i počeo je bježati. Međutim, niko nije mogao pobjeći strašnom divu. Strašni div ga je uhvatio i podigao kako bi ga bolje vidio. Dakle, ti si taj mali hrabri krojač o kojem svi pričaju. Baš si smiješan, rekao je div. Mali krojač ga je upozorio da se čuva, jer visina i snaga nisu bitne. Snalažljiviji sam od tebe, uzviknuo je hrabri krojač, na šta se div grohotom nasmejao. Od smijeha su mu se zatvorile oči, a hrabri krojač ga makazama ubode u nos. Div je jauknuo od bola i počeo da se drži za nos. Dok se držao, mali krojač je brzo spojio njegove rukave i zašio ih čvrstim koncem. Zatim je uzeo kanap i obmotao ga oko cijelog divovog tijela.
Kad je krojač počeo da steže sve više i više, bilo je kasno da div nešto preduzme. Pokušao je da uhvati muholovca, ali je zapeo za jednu stijenu i srušio se na zemlju. Krojač je otišao kod kralja da ispriča šta se dogodilo, a svi su ga s nevjericom posmatrali. Kako mu nisu vjerovali, hrabri mali krojač ih je pozvao da pođu sa njim i da se sami uvjere. Popeli su se na stijenu za koju je zapeo div i sa zadovoljstvom gledali zarobljenog diva. Kako? Upitao je kralj. Kako je jedan tako mali čovjek uspio pobijediti diva? 7 odjednom, veselo je uzviknuo hrabri krojač. Svi su se zadovoljno nasmijali. Kao što je i obećao, kralj mu je dao ruku svoje kćerke i pola kraljevstva. Oni su se vjenčali i živjeli su sretno do kraja života. Sada ćemo porazgovarati o priči. Prije toga vidjet ćemo koje su nepoznate riječi. Ako niste znali šta znači riječ glasnik, to je onaj koji donosi vijesti. Proglas je vijest, a podvig je hrabro izvršeno djelo. Da se podsjetimo skupa. Radnja priče Hrabri krojač se događa nekada davno, znači ne znamo tačno vrijeme, u dalekom kraljevstvu, ne znamo ni tačno mjesto. Priča govori o neobično snalažljivom hrabrom krojaču koji spašava kraljevstvo od strašnog diva. Likovi u bajci su hrabri krojač, kralj, div i glasnik. Za domaći zadatak priču pažljivo pročitajte i odgovorite na pitanja sa strane 24 u čitanci Pitamo, pričamo, pismeno, u svesci pisanim slovima. Nacrtajte likove koji se pojavljuju u bajci.